putovati kroz vrijeme i vratiti se u bilo koji povijesni trenutak ili period, gdje bi otišao? Mislim da bi se vratio u doba Madame Bovary i onda bi nju pozvao u budućnost, 25.3.2017. na koncertu Kawasaki Tripa u Domu sportova. Da čujem kako sviraš kobrama. Da sviram kobrama. Nema ih dalje. Da si porno glumac, kako bi se zvao? Demi Moore, Demi Twice, Demi 2x2 i Triple Damned. Budiš se ujutro i nešto ti je novo izraslo na glavi. Što biraš? Treće oko ili rog? Aha, rog. Kakav treće oko. Ova dva su nešto tumačili. Što si zadnje skuhao? Na par jednog brancina sa rižotom od karfiola. Stavio sam preko toga neke alge i koristio sam čokoladu kao preljev. Zamisli da si crtani junak i kao što to obično biva, uvijek si nacrtan u istoj odjeći. U koja dva odjevna predmeta bi volio provesti vječnost? Dylan Dog i Superhik. Kada bi mogao birati filmsku smrt, čija bi sudbina htio da te snađe? Al Pacina u Scarfaceu, Marlona Branda u Kumu ili Jacka u Titaniku? Pa ako moramo od ovog troje, onda ovo prvo. Gdje se vidi?